Klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice iz Splita ove godine slavi 20 godina postojanja. Osnovana je početkom siječnja 2001. godine u raketnoj bazi Hrvatske ratne mornarice u Žrnovnici na inicijativu monsignora Josipa Šantića i nekolicine časnika i dočasnika s ciljem predstavljanja oružanih snaga Republike Hrvatske na međunarodnom susretu vojski svijeta u Lurdu, gdje su u bazilici Pija X 18. svibnja 2001. održali svoj prvi nastup pred predstavnicima više od 40 zemalja. Klapska pjesma je zapravo hrvatski nacionalni brend, nešto originalno, izvorno, što samo mi, Hrvati, imamo i baštinimo. I naša prva pojava u Lurdu pred jednim tako velikim auditorijem je zapravo bila svojevrsna senzacija, atrakcija u tim svečanim monaričkim bijelim odorama, kako za strane vojnike, tako i za naše hrvatske vojnike. Svojim programom, pojavom i vrijednostima koje predstavljaju prepoznatljivi su u cijelome svijetu, gdje jedinstvenim glazbenim izričajem i interpretacijom ruše sve kulturne i jezične barijere. I ono što zapravo je fascinantno, da ljudi, stranci, ne razumiju hrvatski jezik, međutim osjećaju tu harmoniju, tu melodioznost pjesama koje mi izvodimo. Klapski spektakli na Poljudu, doček nogometne reprezentacije 2018. koncerti u Sloveniji i Bosni i Hercegovini, velika turneja u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi, slavljenički nastup u Lisinskom te gostovanje u Kini spadaju u kategoriju nezaboravnih iskustava, a među njima se posebno ističe nastup povodom ulaska Republike Hrvatske u članstvo Europske unije. Klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice imala je tu čast izvesti himnu Republike Hrvatske i himnu Europske unije Odu radosti u trenutku podizanja hrvatskog stijega ispred Vijeća Europe u Briselu. Klape su se, poput ostalih umjetnika u različitim formama, držeći korak s vremenom, nastavile razvijati te unositi novitete u svoj zvuk i izvedbe. Jasno da smo u korak s vremenom napravili jedan odmak od te izvorne klapske pisme i da smo danas recimo napravili uspješne klapske pop obrade koje ljudi rado slušaju, pogotovo mlađe generacije. Prvenstveno tu mislim na naše hitove kao što su Ružo moja crvena, Bura, starija generacija. Gdje si majko da me budiš i evo brojni Gdje si majko da me budiš, da. Pjesma najnoviji hit Plovice mora. I plovi se mora. Živjeli vi i plovili i dalje godinama i godinama. Svako dobro. Taj simboličan naziv odlučili proslaviti 20 godina djelovanja istoimenim singlom i novim albumom. Plovice mora je pjesma, složit ćete se sa mnom, u ovim vremenima i pandemije i potresa, znakovitog naslova, da. Koja ima jednu simboličnu poruku, rekao bih, za vrijeme u kojem živimo. Spot novog singla snimljen je na plovidbi broda Svilaja po širem području Splitskog arhipelaga i na svjetioniku Hrid Mulo, jugozapadno od Rogoznice. Ono što je posebno zanimljivo, mi smo čitav dan bili doslovice u plovidbi i cijeli spot je snimljen u plovidbi. Dakle, brod nije bio ni u jednom trenutku na sidrištu. Novim studijskim albumom Klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice nastavlja svoju 20 godina dugu plovidbu. Kako I još onda, 20. I još 20. Danas, simbolično rečeno, po svim meridijanima i paralelama ovoga svijeta, od daleke Kine, Šangaja, Pekinga, Kanade, Amerike, diljem Europe, evo imamo tu čast, ja bih rekao, da u odori pobjedničke hrvatske vojske na jedan lip način, suptilan način, pjesmom prezentiramo svoju kulturu, svoju tradiciju, sve ono što mi kao narod jesmo i što baštimo. Ne mora se živit, al plovit se mora. Sretno. Sretno, sretno, sretno.